Pozdrav svima, dobrodošli u ženski svijet, ja sam Ana, a sada ću vam reći kako možete napraviti prirodno sredstvo za pranje stakla. Zagrijte 250 ml destilirane vode, pa u nju stavite 5 g prirodnog mljevenog sapuna. Znači, u zagrijanoj vodi miješajte sapun sve dok se potpuno ne rastopi. Kada vam se sapun potpuno rastopi, uz miješanje dodajte 50 ml alkoholnog octa i 75 ml alkohola za čišćenje. Sve sastojke još dobro promiješajte. Ako želite da vam sredstvo za pranje stakla ima i miris u sebi, onda možete dodati po želji oko 5 kapi eteričnog ulja po vašem izboru. Gotovo sredstvo za pranje stakla ulijte u bocu sa raspršivačem i ono je spremno za uporabu. To je to, drage moje, gledajte me sljedeći puta. Pozdrav!